Očekivanja su uvijek ista kad igramo na Poljudu, dakle samo pobjeda nas zanima. Atmosfera nije loša, malo jesmo poljuljani s ta dva, tri loša rezultata, vam reći što smo ostvarili zadnjih par kola, ali ništa, idemo pobjediti Slaven Belupa i vratiti onu atmosferu s početka. Igramo nakon mjesec dana, nadam se da će gledatelji zaželjeni nogomet, to je siguran sam. I nama će stvarno dobro doći njihova podrška i nadam se da će doći u velikom broju. Stvarno igramo tu obranu dobro, igramo, dakle, obrana nam kreće dakle, od našeg napadača, svi igramo, dakle, 100% i protivnici stvarno dolaze u jako malo šanse, ali jednostavno, eto, primamo te neke glupe golove iz odbijanaca, iz nekih nesmotrenih situacija i možda fali malo i sreće, ali ništa, nadam se da se u nedjelju neće biti toga. Imali smo stvarno 5-6 100%-nih prilika gdje smo mi trebali riješiti utakmicu već u prvi pola sata. I jednostavno kad se to ne dogodi, dali smo protivniku tu dozu samopouzdanja, osjetili su možda da mogu nešto izvući. Eto, nažalost, na kraju je bila podjela voda. Pa Belupo je jedna čvrsta, dobra ekipa, iskusna, ali to pokazuje i drugo mjesto na tablici. Najbliži su Dinamo, ali ništa, mi ćemo igrati kao sve do sad. Napadački krenut ćemo od prve minute i nadam se da će to biti dovoljno za pobjedu.